Odnosi moraš. Pa bavite se time ljudi. Koji tuku žene, Idemo ka policijskoj stanici Guča, gdje je zatvoreno nekoliko opozicionih aktivista bilo u toku dana i još uvijek su neki od njih tamo, konkretno Lazar Đurović, potpredsjednik izvršnog odbora Narodne stranke. Idemo da vidimo šta se zapravo dešava i kako smo došli u situaciju da ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije staje na stranu vladajućeg režima i režimskih batinaša Srpske napredne stranke. Odnosi moraš. Pa bavite se time ljudi. Tuku žene. Sada malo Pink propaganda, pa malo Željko Mitrović, pa malo ovaj Vučićević, pa malo Barbara Životić. To vam je ljudi, državni sekretar ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo je bruka i sramota Srbije. Šta smo mi doživjeli? Da policija hapsi opoziciju, da šalju beogradske ovdje policajce koji imaju veze u kriminalnom podzemlju i da oni hapse opozicione aktiviste ovdje. Oslobodite Lazara Đurovića, oslobodite sve koje ste danas uhapsili i mi ćemo ti. Hajde da radimo svoj posao. Pa ne radite ovdje. Ste otpili ubicu Olivera Ivanovića. Znam te bilo. Ko je ubio Olivera Ivanovića? Koji se posao ti pa? Ko je danas uhapsio 10 opozicijne aktivisti? Ko je tukao Borka Stepanovića? Ko je tukao Borka Stepanovića? Da ga okrivite i da ga držite tu. I da nećete da ga pustite. Da ne reagujete na sve automobile bez tablica. On je napao novinara, osumnjičena je za jedan. Kasni ste vi ljudi, policajci po Srbiji, dozvolili ste da ovaj režim vas ponižava do te mere da budete deo stranačke vojske Srpske napredne stranke. To ne smete da dozvolite. Ni vi, ni bilo koji drugi načelnik u Srbiji. Da dolazi ovdje gospođa Hrkalović, koja je proglasila maltene vanredno stanje kad je njen kum Sale Mutavi ubijen. Ona je došla sad da ovdje nama da drži predavanje o lepom ponašanju. A po kom osnovu je ona ovdje? Koji ovdje žive. Ne zna čovjek. Gledate nemo. Ja vas razumijem. Imate službeno privatski. Ali barem strunku dajte profesionalizma. Barem legitimišite one koji ovdje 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 ovdje